stvar, jesu li mirovine ugrožene? Ni pošto mirovine nisu ugrožene, ponovit ću da u godini kada je stupila na snagu izmjena Zakona o mirovinskom osiguranju i kada smo zapravo povećali mirovine za više od 550 tisuća korisnika mirovina, bilo da je riječ o obiteljskim mirovinama, bilo da je riječ o novom pravu gdje smo uveli mogućnost i korištenja dijela obiteljske mirovine, bilo da je riječ o onim najnižim mirovinama koji smo drugi put u manje od 3 godine povećali za dodatnih 3%, bilo da je riječ o mirovinama po posebnim propisima koji se ove godine također povećavaju s obzirom da ukidamo onu stopu umanjenja od 10% sa 1.7. na 5, a onda sa 1.1.24. ukidamo i tih ostalih 5%, s obzirom da je Ministarstvo financija u Saboru poslao i Sabor izglasao i izmjene zakona o doprinosima gdje je ukinuti onaj dodatni doprinos za više od 32 tisuće umirovljenika, dakle nikakve mirovine nisu ugrožene i nikome ko je predlagao da sa 1. siječnjem 2024. porezno rasteretimo samu cijenu rada i samim time omogućimo veća primanja na ime rada, da bi bilo kome palo na pamet da ugrozi mirovinski sustav. Mi smo ove godine formirali i radnu skupinu gdje želimo temeljito nakon 20 godina funkcioniranja ovakvog mirovinskog sustava propitati sve dodatne mogućnosti kako bi se mirovinski sustav unaprijedio sa primarnim ciljem povećanja, dakle, mirovina za sve. Prema tome ništa nije ugroženo, niti će bilo tko od budućih umirovljenika prijedlogom koji još nije izašao na vidjelo i prema javnosti biti ugroženo.